Nisam čula nikad za nju dok se klipan nije oženio ni njome. Ja se se razveo, nisam više klipa, mislim. Moja mama je bila poznata dok ti još nisi znala šta je esak. Pa to su Hrvati. Molim? Pa, za Hrvate se kaže Esceg. Čuti. Milice, čekaj da... I ti, ti čuti, i ti čuti!